nastojeći pričati o aplikacijama, nastojeći pričati što se može očekivati od Facebook aplikacija, kako se to može postići, dakle koji su bitni elementi u aplikacijama, koji su nekakvi tips and tricks, dakle što napraviti, što se često zna napraviti, a da dosta pomogne. Zatim koji su potencijalni problemi, naravno Facebook aplikacije su jako dobre, ali uvijek ima nekakvih problema koji se mogu dogoditi. Dakle, što se može dogoditi, kako to riješiti, naravno ne mogu baš sve obuhvatiti, ali nastojat ću što više, što mislim da bi zanimalo posjetitelje. Malo ću se osvrnuti na neki proces, kako se ta aplikacija radi, koji je proces, kako smisliti ideju. I ono što ću još definitivno proći, što mislim da je bitan segment i veći dio vremena bi posvetio tome, a to su konkretni case-evi. Dakle, u Hrvatskoj gdje ima jako puno aplikacija, pokušaju pokazati neke uspješnije aplikacije, pokušaju reći zašto su one bile uspješnije, kako su funkcionirale, šta se postiglo s njima. I ono što mi je cilj sa tim predavanjem zapravo pokazati kako se radi aplikacija, kako napraviti dobru aplikaciju, kako ju iskoristiti za postići svoje ciljeve.